Priča o bakalaru s glavom. Većina ljudi u Dalmaciji nikad u svom životu nije vidjela živi ili friški bakalar. Nikad u svom životu Dalmatinci nisu vidjeli glavu bakalara. Nikad. Bakalar je po tradiciji u Dalmaciji uvijek osušen i bez glave. Uvijek, oduvijek. More biti da neki misle da se on tako rodi, bez glave. Ko zna? Bakalar je bio siromaška spiza, kuha se je često, ali ipak najviše za Badnjak i druge nemrsne dane. Uvijek se prodavao osušen i uvijek bez glave. Uglavnom, živjelo se tako stoljećima s tom i s takvom slikom bakalara u kolektivnom svijesti i memoriji puka. A onda su došle one rane 90. Moj rođak iz Kanade nosio je Sveti križ u procesiji za križe. Njegov otac, koji je tada bio ribar na sjevernim Pacifičkim morima, donio je u naše malo mjesto na Hvaru ono što do tada niko nikad nije vidio. Donio je glavom i repom friški bakalar. I to cilj u komadu, s glavom. Bili smo prva povijesna generacija koja je vidjela ono što su generacije naših predaka radojile, a nikad uživo nisu vidjele. Sjećam se njegovih bilih, ma ka mliko bili feta koje su se pekle na gradelama dok smo mi vonjali jedan novi, lipi, slatki bakalarov vonj. Tih povijesnih ranih 90-ih puno se toga dogodilo povijesnog. Ipak, malo je toga bilo, a da se to nije prije na neki način vidjelo ili osjetilo. Ali ono što smo mi u Vrbanju na Hvaru tada osjetili i vidjeli, zaista je bilo po prvi put u povijesti. Jer nikad, ali baš nikad do tada u Vrbanju, na Hvaru, u Dalmaciji, ma u cijeloj Hrvatskoj, niko nije vidio ono što smo mi vidjeli. Ma ča vidjeli? Jeli. Vidjeli smo i jeli friški, ne usušeni, nego friški bakalar. Vidjeli smo glavu bakalara. Tad niko nije ima kameru da to snimi, pa nam je to poslije svima bilo žal. A onda sam pusto godina nakon toga išao kod tog mog rođaka u Kanadu. Baš zato, jer on zna da ja puno volim friški bakalar, odveo me na peškariju, koji je svega blaga iz mora. I tamo u jednom od brojnih staklenih akvarija, glavom i repom, čeka nas je jedan lipi, živi bakalar. Bakalar ima puno vrsta. A ovaj koji je taj dan bio u ponudi, zvao se Black Cod, ili ti ga crni bakalar. Bilo bi mi draže da je bio neki drugi, a ne taj crni, ali opet mislim se, boje crni nego crveni. A opet je na kraju sve na isto dođe, jer kad se skuha na brojet, to ti dođe na crveno. A na kraju krajeva on nije ni crven ni crn, nego bil ka mliko. Uglavnom, tad sam na peškariji ima kod sebe kameru, jer za razliku od onih ranih 90-ih, danas svi imamo kameru na mobitelu. Za potrebe obrazovanja naše Dalmacije i cijele nacije snimio sam živog bakalara. Neka ga ljudi vide, neka vide njegovu glavu. Nekoliko velikih feta friškog bakalara zajedno s par lipih škarpuna, kosmejima i kozicama skuhali smo na brujet po našu domaću otočku. Bilo je za prste lizat. Friški bakalar je čudolip. Ipak, ako mene pitate, friški bakalar je najbolji pečen na gradele. Ali opet, kad dođe badnji dan, najdraže mi je oni starinski bakalar, ča su ga naši stari kupovali. Oni za kojih se nije znalo je li crni ili crveni. Oni bez glave. Oni suhi, sušeni, radi kojih smo svi mi svake godine 3 dana prije Badnjaka ka bez glave. Najdraže mi je na lešo, s puno uja, luka i bilega vina.